Pozdrav svima. Evo, čestitam Hrvatskoj gospodarskoj komori obljetnicu platforme Stories i zahvaljujem na dobroj suradnji i pozicioniranju i suradnji sa svojim članicama, pozicioniranju Hrvatske upravo u onom smjeru kako smo to definirali našim strateškim okvirom, a isto tako strateškim i marketinškim operativnim planom Hrvatske turističke zajednice. Naime, mi smo u prostornom smislu relativno mala zemlja koja ima svoje ograničenja, prirodna i fizička, i iako jesmo definitivno pogodna turistička destinacija za sve strukture gostiju, ipak ono što je naše strateško usmjerenje da Hrvatsku pozicioniramo kao zemlju visoke i više dodane vrijednosti u tom takozvanom premium segmentu ili segmentu više kvalitete i višeg standarda dodane vrijednosti. I da bi to uspjeli napraviti potrebna je upravo ta jaka, dobra suradnja sa realnim sektorom i želja prvenstveno cijelog našeg gospodarstva i mikro, malo, srednjeg, ali naravno velikih gospodarskih subjekata da eksploatiraju i stvarno tu jednu našu nišu pretvore u našu stratešku prednost, a upravo sa ovom strukturom, sa tim obraćanjem na tržištima, sa usmjerenosti prema visokoj dodanoj vrijednosti, Hrvatskoj daje priliku da bude održiva turistička destinacija, daje priliku da bude cjelogodišnja turistička destinacija sa onim odmakom od onog klasičnog sunca i mora i pretvara Hrvatsku u ono što smo mi definirali u jednom od naših ključnih strateških ciljeva, dakle cjelogodišnju i ravnomjerno raspoređenu turističku destinaciju. Imamo jako dobru suradnju sa Hrvatskom gospodarskom komorom, ne samo po pitanju ovog projekta, nego cijelu nizu projekata. Tu ćemo suradnju nastaviti dalje i ta suradnja je jako potrebna, gledajući sada ove izazove koje vidite da se događaju. Trenutno nema odgovora na adekvatnu situaciju u svijetu i geopolitičke nestabilnosti, nesigurnosti bez jako dobre kvalitetne suradnje sa gospodarstvenicima, sa gospodarskim sektorom. Evo, tu koristim priliku da se zahvalim Hrvatskom gospodarskom komorom još jednom. Možete li komentirati najnovije podatke vezane za sezonu? Mislim da prošle pravanje za cijela 4 mjeseca, vrlo dobro su podaci, dalje pokazuju da raste dolasci učenja. Pa podaci su zadovoljavajući. Naime, mi smo i komunicirali cijelu godinu naša očekivanja da će turistička predsezona biti jako dobra. Mi vjerujemo da će turistička podsezona biti jako dobra. To je ono po čemu uistinu i stvarno mjerimo nekakav napredak i uspjeh, jer upravo u tim dijelovima godine tražimo i imamo prostora za rast i jedan veliki iskorak. Međutim, evo, iskoristit ću ovu priliku da ukažem na izazov koja ova geopolitička situacija stvara pred nama kao turističkom zemljom, ne samo pred nama u Hrvatskoj, nego pred cijelom Europom kao najsnažnijom turističkom destinacijom u svijetu. I ako pogledate malo realnost i procjene od recimo Europske središnje banke, da bi nam ove potencijalne carine, ako se održe, koje je recimo stavila Amerika na Europsku uniju od 25%, da bi one mogli usporiti gospodarstvo eurozone za 0,5%. Ako mi odgovorimo sa jednakim mjerama, to bi moglo povećati se još za 0,3%. Dakle, od nekakvog blagog rasta, oporavka gospodarstva može se lako dogoditi da tokom ove godine ili krajem ove godine Europa bude u nekakvoj snažnoj stagnaciji ili možda čak i recesiji, što naravno ne ide u prilog raspoloživosti potrošača, ne ide u prilog turizmu, tako da onaj glavni dio turističke godine je itekako izazovan. Mi tu ne tražimo, to je jako bitno, mi tu ne tražimo nikakva povećanja, to smo iskomunicirali savršeno jasno, to ne ide ruku pod ruku sa našom pozicijom održive cjelogodišnje turističke destinacije i na tragu onoga što želimo postići, a to je dobar omjer kvalitete života i turizma, pa ćemo se morati kako potruditi da te brojeve održimo na brojkama koje smo imali prošle godine i prošle godina, a posebno naravno u kontekstu izazova cjenovne konkurentnosti o kojima govorimo cijelu godinu. Poruka sektoru je u kontinuitetu, dakle izađimo na tržište sa najboljim mogućim paketom cijena i usluga, pronađimo svaki mogući gospodarsku i poduzetnički način da rast profita, dobiti one koje imamo, koji su poželjni, koje želimo, ostvarimo, ali ne na način da ih koncentriramo na nekoliko mjeseci godišnje, nego da ih podijelimo naravno na više mjeseci, na više prodajnih jedinica. Naša budućnost, jedina budućnost je cjelogodišnji turizam, održivi turizam. To je dosta ovako apstraktno za jako velik broj ljudi, ali moramo shvatiti da moramo poznavati granice svojih limita, da moramo biti svjesni da
sa svakim nekakvim dodatnim brojkama glavnom dijelu turističke sezone možda ugrožavamo nekakvu svoju poziciju, percepciju onoga što smo stvorili upotrebno. Ali evo, predsezoni i podsezoni, naravno, ostatku hrvatskom kontinentu jako puno prostora za rast, a mi smo kao resorno ministarstvo Hrvatska turistička